novi valovi dobrote. Dobrote. Sve što činiš, čini s ljubavlju. Poštovani slušatelji, srdačan pozdrav. Dobrodošli u emisiju Novi valovi dobrote, koju utorkom posvećujemo djeci i mladima. Emisija je sufinancirana sredstvima Europske unije iz Europskog socijalnog fonda. Danas ćemo govoriti o humanitarnosti učenika i profesora osnovne škole Miroslava Krleže u Zagrebu. Naši su gosti vjeroučiteljica Vesna Palijan i učenici Mara Tir i Franko Makovičić. Dobar dan i dobro nam došli. Hvala na pozivu, lijep pozdrav. Dobar dan, Franko. Dobar dan. I tebi, Mara. Dobar dan. Evo, na početku recite nam nekoliko riječi o vašoj školi. Gdje se nalazi i kojoj župi pripadate, odnosno iz kojih dijelova grada vam sve dolaze učenici u školu? Naša škola nalazi se na Kaptolu, broj 16. Najstarija je škola u gradu Zagrebu. Prošli tjedan proslavili smo 192. godinu njenog djelovanja. Nalazi se na području župe Svete Marije. Iako smo okruženi prekrasnim crkvama, najbliža nam je crkva Svetog Franje Asiškoga, zatim katedrala naravno, u Novoj Vesi nam je župa Svetog Ivana Krstitelja, a preko puta nam je kapelica Svetog Dizme. Dakle, nalazimo se u jednom divnom središtu svih tih predivnih župa i crkava, ali naša djeca dolaze iz različitih župa diljem grada, tako da u školi imamo djecu iz Prekrižja, Gračana, Markuševca, Remeta, Šestina, Podbrežja. Mnogi žele biti kod nas u školi i osjetiti blagodati onoga što mi nudimo kao škola. Uh-huh. I odakle vi putujete, Franko? Ja dolazim iz Remeta. Do škole mi treba oko 10 minuta, dakle da, Remeta. Uh-huh. Ali dolaziš autobusom? Ponekad autobusom, a ponekad automobilom. Uh-huh. A ti, Mara? Ja dolazim s Kaptola, treba mi 5-10 minuta do škole i idem pješice. Je li vaša škola bila oštećena u potresu? Pretpostavljam da je, kao što je bila i Franjevačka crkva, a vi ste vrlo blizu. Tako je. Naša škola je pretrpjela velika oštećenja i tražilo se veliku obnovu koja je temeljito odrađena. Mi smo za to vrijeme bili razmješteni u dvije druge škole. Niži razredi su bili u osnovnoj školi Jabukovac, a viši razredi u osnovnoj školi Pantovčak. Za to vrijeme se škola obnavljala. Vratili smo se, evo, početkom ove godine, u siječnju je bio povratak u našu staru školu. Koji ste vi razred? 5B. Oboje, je li tako? Oboje idemo u isti razred, da. Jeste li s nestrpljenjem iščekivali povratak u školu, Franko? Naravno. Dakle, potres se dogodio na kraju trećeg razreda i tako smo mi u četvrtom razredu išli u osnovnu školu Jabukovac i u petom smo išli u osnovnu školu Patovčak, ali onda, naravno, kao što smo svi dugo iščekivali, u siječnju se dogodilo to ponovno otvorenje i želim zahvaliti naravno osnovnoj školi Jabukovac i osnovnoj školi Pantovčak, ali uvijek je najljepše biti u svojoj materinskoj, tako ću reći, školi. Kako je škola obnovljena? Da, meni se jako sviđa kako je škola obnovljena. Vidi se da su ljudi koji su na tome radili uložili puno ruda, rada i vremena i želim svima zahvaliti jer stvarno vidi se promjena i uradak njihov. Kakvi su vaši učenici, vjeroučiteljice? Jesu li zainteresirani za vjeronauk? Evo, imamo iskustvo korone i online nastave, pa jesu li se previše opustili nakon takvog načina održavanja nastave? Jesu li puno toga izgubili? Općenito, ja bih rekla da su naši učenici škole naše vrlo veseli, zaigrani, ali u isto vrijeme i marljivi i vrlo kreativni. Oni su pokazuju veliki interes za različite sadržaje koje se u školi nude, tako da mi imamo i klasične jezike, latinski i grčki, zatim nudimo i ruski i francuski jezik kao dodatne aktivnosti. Učenici postižu zavidne uspjehe na državnim natjecanjima, bave se sportom, velika većina ide u glazbene škole, tako da bih ja rekla da je to zaista jedno vrlo poticajno okruženje u kojem oni jedni druge i na taj način motiviraju i potiču.
Što se tiče vjeronauka, tu također osjećam veliku radost zbog njihovog interesa koje oni pokazuju, a ja pokušavam nekako razgovorom, komunikacijom probuditi u njima želju i volju za razmišljanjem, za aktivnim sudjelovanjem u obradi tema, kako bi ih čula i njihova mišljenja, kako bi oni stvarali svoja pozitivna razmišljanja i mijenjali se na pozitivno. Što se tiče na online nastave, to je bilo jedno teško i zahtjevno vrijeme, kako za učenike, tako i za nas. Rekla bih da se nisu opustili, čak da pače da su imali puno više obveza i odgovornosti, ali nažalost nismo imali komunikaciju, što mi se čini najveći nedostatak online nastave. Na koji način se više može naučiti, Mara, kad je nastava u školi ili online? Odnosno, kakav je evo tvoj osvrt na onu nastavu koja je bila online? Pa, pokušavala sam se gledati s pozitivne strane. To, na primjer, imali smo puno više vremena da istražujemo na digitalnim sadržajima, ono što nam je potrebno naravno za školu, i mogli smo puno toga naučiti i istražiti nešto novo. A što ti kažeš, Franko? Pa ja isto tako mislim da online nastava ima neki svoj prednosti. Dakle, na primjer, ono što je Mara rekla, možemo učiti raditi na nekim novim digitalnim sadržajima, ali isto tako mislim da nastava uživo ima puno veće prednosti, zato što ipak je to jedna druga vrsta komunikacije s profesorima i sa prijateljima iz razreda. Idemo sad na našu temu, a to je humanitarnost vaših učenika. Evo, jedna od posljednjih vaših akcija bila je akcija za Ukrajinu. O čemu se radi? Evo, kako ste, što ste sve prikupljali, koliko je akcija sama trajala i na koji način se u stvari to prikupljeno isporučilo? Imate li nekakve povratne informacije, jer učiteljice, Vesna? Dakle, naša ravnateljica, gospođa Silvana Galinović, odlučila je interesirati se na koji način bismo mi kao škola mogli sudjelovati u akciji. U razgovoru sa Hrvatskim Caritasom, kojima se obratila i tražila molbu i sugestiju kako ćemo organizirati pomoć Ukrajini, dobila je sugestije da učenici prikupljaju higijenske potrepštine i nepokvarljivu hranu, da stavljaju u paketiće. Te paketiće smo onda prikupljali u školi, akcija je trajala tjedan dana. Zatim smo zamolili Caritasov kombi koji je to sve preuzeo i zajedno sa ostalim tvrtkama koje su se uključile u tu akciju, ti paketići su išli direktno za Ukrajinu. Za mjesto koje se zove Jablonica. Uh-huh. Tamo su dostavljeni. Jeste li vi sudjelovali, Franko, u tome? Da, moja obitelj je sudjelovala u toj akciji. Mi smo, dakle, u te male paketiće stavljali raznu nepokvarljivu hranu, na primjer testeninu, razne vrste ulja i tako dalje, i higijenske potrepštine koje smo kupili posebno brzo za tu priliku, razne šampone, sve što im treba. I razne, isto tako, dodali smo i nekakve deke, madrace. A ti, Mara? Da, moja obitelj cijela se isto uključila. Mi smo, osim što smo i u školi pridonijeli, isto neke higijenske potrepštine. Također, moj tata donio je nekvaljivu hranu, na primjer razne vrste testenine, ulje i paštete i tako dalje. I to smo osobno odnijeli u Crveni križ. Uh-huh. Kod ljudi se općenito javlja potreba za dobrotom, evo, oko blagdana, no evo, osim ove akcije za Ukrajinu koja je bila jedna od vaših posljednjih akcija, jeste li vi dobri čitavu godinu, vjeroučiteljice Vesna? Upravo to smatram jako važnim, da dobrota ne bude prigodni folklor, nego da dobrota bude zaista prožeta nama i da mi sudjelujemo u svemu što je vidljivo oko nas tijekom cijele godine. Dakle, mi ne možemo biti zatvorenih očiju, trebamo pratiti i promatrati situacije koje se događaju i u skladu s njima se i uključivati sa raznim idejama u dobrotvorne akcije. Tako da baš smatram da i jest važnost toga da prigodne akcije budu onda poticaj cjelogodišnjim akcijama, ovisno kako je to, gdje je potrebno. Dakle, počinjete već negdje onda biti dobri oko dana kruha u listopadu, je li tako? Tako je, to su nam tako neki počeci.
humanitarnog rada, onda dolazi Božić i razno razne božićne akcije, akcija za tisuću radosti Caritasova, božićni sajmovi, donacije razne vezane za Božić, onda pokušavamo to i raznim susretima osmisliti da traje tijekom cijele školske godine. Da. Recite evo, konkretno kada počinjete sa akcijom za dane kruha, na koji način je organizirana ta akcija, odnosno što djeca tada, na koji način doprinose potrebitima? Naša je prednost što smo mi jako blizu pučke kuhinje u Franjevačkom samostanu i pokušali smo uvijek nekako povezati dane kruha sa odlaskom u tu pučku kuhinju. Interesantno je to što smo htjeli korisnicima te pučke kuhinje nekako uveseliti taj dan ili te dane na jedan posebniji način, a opet da to ne bude samo dati nešto, nego dati sebe. Poticali smo učenike da sami pripreme nešto, učenike višeg uzrasta, da sami ispeku nešto što bi bilo fino i korisno našim korisnicima u pučkoj kuhinji, tako da su oni donosili pune tanjure palačinki, mafina, raznih kolačića i na taj način smo nešto drugačije osmislili osim samo doniranje kruha ili hrane za pripremu njihove hrane. I zatim bi odlazili u pučku kuhinju i pokušali smo sudjelovati u samoj podjeli hrane, to je obično u 3 sata poslije podne. Članovi Franjevačkog svjetovnog reda organiziraju podjelu i kuhanje hrane, a mi smo onda sa učenicima dijelili tu hranu. Učenici su vrlo radosno dijelili jabuke, kruh, zdjelice sa hranom, vodu i tako to poslije isto skupljali, prali čak suđe i veselili se tome. To su uglavnom sudjelovala djeca iz 8. razreda, pripravnici ne, za krizu? Učenici viših razreda, ne samo 8. razred, nego svi koji god želio i koji je mogao. Jesu li to i Franko i Mara imali priliku ili još ne? Mi nažalost sada nismo išli. Dobro. A evo, vaš odlazak na terensku nastavu u Vukovar također je povezan sa humanitarnom akcijom. Kako to izgleda kada se spremaju na terensku nastavu osmaši? Ta ideja je potekla upravo od toga što iz Vukovara uvijek dobijemo povratnu informaciju, proći će Božić, proći će blagdani, a mi ćemo cijelu godinu imati potrebe. I na taj način, slušajući njihov zapravo vapaj da pomoć bude cjelogodišnja, mi smo odlučili da kad učenici 8. razreda odlaze na terensku nastavu, da prikupimo u školi potrepštine za njihovu socijalnu kuhinju i na taj način smo u kutijama to dopremili zajedno sa našim dolaskom i predali njihovoj kuhinji. Pomagali ste humanitarno evo i kad je potres pogodio Petrinju? Tako je, to smo zajedno sa školom Pantovčak organizirali također prikupljanje raznih potrepština i to se vozilo u Petrinju. Jeste li vi u toj akciji sudjelovali, Franko? Da, moja obitelj je sudjelovala u toj akciji. To je bilo zapravo slično kao akcija za pomoć Ukrajini. Dakle, isto smo bili pozvani da opet ja mislim u paketiće, u kutije spakiramo raznu nekvarljivu hranu, higijenske potrepštine i na primjer opet razne potrepštine koje za spavanje, na primjer madrace, deke i poplone. I onda smo to spakirali u kutije i u vreće i onda se to vozilo na glavni kolodvor i onda se to od tamo vozilo do Petrinje. Do Petrinje. Prikupljali ste također i slikovnice i knjige za bolnicu u Srebrnjak. Evo, kako je tu akciji bilo riječ i kakve su te bile slikovnice? Jesi li Mara ti sudjelovala u toj akciji? Da, tako je, naša cijela škola je sudjelovala u tome. To je bilo organizirano na način da neke stare knjige koje od svoje kuće, na primjer slikovnice, romane, bilo kakve knjige. Ali koje su u dobrom stanju, je li tako? Da, tako je. Ne sad da se raspadaju na pola. Da donesemo u školu i onda naša škola to dopremi u bolnicu Srebrnjak.
Organizirali ste evo i akciju za, ne, niste bili dobri samo prema ljudima nego i prema životinjama, pa ste organizirali akciju za Dumovec. Evo kako ste organizirali tu akciju i jeste li posjetili prihvatilište za životinje u Dumovcu? Tako je, naš pedagog je potaknuo akciju posjeta Dumovcu. Prije toga su učenici također donosili hranu za pse i deke, prekrivače stare koje su se kasnije u posjeti nosili u Dumovac. U tome su sudjelovali osmi razred i prvi razred. Na taj način smo željeli učenike i potaknuti na volonterski rad, da upoznaju što je to volonterski rad i na koji način se možemo uključiti i u pomoć životinjama. Sad je također bilo nešto vrlo zgodno. Prošli tjedan smo imali dane otvorenih vrata. Jedan razred je dva mjeseca prikupljao plastične boce od zarađenog novca. Donirali su za dupina Stripija i oni će sad kao posvojiti jednog dupina. Imat ćete posebnog školskog kućnog školskog ljubimca, ne kućnog. Je, točno. Bili ste evo i na druženju, na nekim druženjima, kako ste rekli, i susretima, i to su bile isto akcije humanitarne, dakle s djecom na Prekrižju i Goljaku, pa kako su izgledale te akcije, odnosno ti susreti? Jedne godine tako je došlo do ideje da uspostavim komunikaciju sa vjeroučiteljicama, jednom u Prekrižju i drugom na Goljaku, kako bismo povezali zapravo učenike i kako bismo pokazali učenicima da je najvažnije dati sebe, ne samo nešto od sebe, nego sebe. I svoje vrijeme. I svoje vrijeme, i svoju ljubav, i svoj osmijeh, i svoju igru, i sve. Jedan od tih susreta mi se posebno ostao u sjećanju zbog toga što su naši učenici priredili koncert za učenike u Prekrižju. Dakle, učenici koji sviraju razne instrumente, idu u glazbene škole po svom odabiru, izvodili su točke, napravili su sami program, bilo je zastupljeno raznih instrumenata. Djeca u Prekrižju su to jako lijepo prihvatila i doživjela. Nakon toga je uvijek naravno druženje, igra, zakuska, zapravo jedan bogati susret koji vrlo obogaćuje i jedne i druge. Evo i prije glazbenog predaha još ćemo se dotaknuti vašeg susreta u staračkom domu sa starijim osobama. Obično je to na Iblerovom trgu u Zagrebu. Dakle, mogućnost da posjetimo i starački dom je jedna također kvalitetno provedeno vrijeme naših učenika gdje mogu razveseliti korisnike doma na način svojih pjesama, predstava, čisto prisutnosti među tim ljudima. Ja mislim da ta prisutnost duboko dira u srce korisnike staračkog doma, bilo kojeg, pa tako i ovog našeg, i da je to zaista neprocjenjiva vrijednost koju djeca mogu dati korisnicima doma. Jeste li vi imali priliku ili još ne, Franko, susresti se sa starijim osobama u staračkom domu? Nažalost još nismo, ali ja bi to jako voljela. Isto tako, ili Mara, nisi još imala prilike. Pa evo, godina sljedeća je pred vama, pa će biti prilike i za to. Mi ćemo sada kratko glazbeno predahnuti, a onda ćemo nastaviti razgovor. Novi valovi dobrote. Nastavljamo emisiju Novi valovi dobrote, razgovaramo o humanitarnosti učenika i profesora osnovne škole Miroslava Krleže u Zagrebu. Naši su gosti vjeroučiteljica Vesna Palijan i učenici Mara Tir i Franko Makovičić. Evo na početku ovog drugog bloka razgovora, hoćete li nam, rekli ste da vam je posebno u srcu Psalam 23, pa hoćete li nam ga, evo Mara i Franko, odrecitirati? Može? Naravno. Gospodin je pastir moj, ni u čem ja ne oskudjevam. Na poljanama zelenim on mi daje odmora, na vrutke me tihane vodi i krijepi dušu moju. Stazama pravim on me upravlja radi imena svojega. Mada mi je i dolinom smrti proći, zla se ne bojim jer ti si sa mnom. Tvoj štap i palica tvoja utjeha su meni.
Trpezu predamnom prostireš, na oči dušmanima mojim. Ulje mi glavo mažeš, čaša se moja preljeva. Dobrota i milost pratit će mene kroz te dane života moga. U Gospodnjem ću domu prebivati kroz dane mnoge. Evo, ovaj psalam su naučili na vjeronauku. Je, tako je. Evo, vjeroučiteljice, kako u stvari dolazite na ideju potaknuti svoje učenike na činjenje dobra, na humanitarni rad? Pa tako što promatram što se oko nas događa, što pokušavam uočiti potrebe bližnjih, što razgovaram sa kolegama, kolegicama, na način da, dakle, percipiram, osjetim potrebu i potaknem učenike. Koliko se u svemu tome nadahnjujete na Božje riječi? Svakako da nam je Božja riječ veliko nadahnuće i kroz Božju riječ zapravo i upoznajemo način na koji činiti dobro. Dakle, Milosrdni Samaritanac je nešto prekrasno što nas zapravo poučava. To je tako jedna poučna Isusova priča, tko je moj bližnji. Na koji način primijetiti, zastati, osluhnuti, učiniti, osjetiti potrebu da se bez povrata daje nešto od sebe, znači s cijelog sebe. Kad je učiteljica, evo, pozvala da se odazovete na neku od humanitarnih akcija, evo, kako ste reagirali, Franko? Dakle, kad nas je vjeroučiteljica pozvala da sudjelujemo u nekim humanitarnim akcijama, ja sam bio presretan samim tim znanjem, tim što znam da ću zapravo sudjelovanjem pomoći nekome u potrebi. I samim time što to znaš, već se osjećaš kao heroj. A ti, Mara? Da, moja reakcija je uvijek bila, wow, ja ću pomoći nekome ko možda nema mnogo ili možda je siromašan. Ja ću njemu pomoći svojim darivanjem i time što ću jednostavno se uključiti u neku akciju koja nije toliki teret, nego osjećaj dobrote, osjećaj ljubavi prema drugom. A evo, koje su to akcije koje posebno pamtite, koje ste posebno upisali u svoj um i srce? Idemo s tobom prvo, Franko. Pa jedna akcija koja mi se sigurno baš urezala u pamćenje je akcija koja se zvala Od čepova do skupih lijekova. Uglavnom, akcija zapravo, dakle, prikupljamo čepove u školi, razne plastične čepove. I onda od tih čepova skupi se novac i naprave se pravi lijekovi za ljude u potrebi. I vrlo je zanimljivo što u toj akciji ne moraju sudjelovati samo učenici i djelatnici škole, nego može sudjelovati stvarno bilo tko tko želi. I tako smo mi, kad je ta akcija se odvijala, na stranicu škole smo napisali da se odvija akcija i da može pomoći tko god želi. I tako smo jednog jutra na ispred vrata škole našli par vreća punih čepova. I to je, evo, ja mislim, jedna jako lijepa gesta da su čak i ljudi koji uopće ne idu u našu školu pomogli u akciji. A tebi, Mara, koja je tebi posebna akcija? Jednu akciju koju ja pamtim je akcija koja se zove 1000 radosti. U toj akciji daš 5 kuna, na primjer, i onda dobiješ jednu narukvicu, različitih boja su naravno narukvice, da bereš boju. I meni se posebno dopalo u toj akciji to što ti možeš dati, na primjer, 15 kuna, ne samo 5, i podijeliti svojim bližnjima, prijateljima, obitelji. I mislim da je to stvarno lijepo. A kakve su reakcije roditelja? Podržavaju li humanitarne aktivnosti koje provodite u školi? Svakako da podržavaju, čak i sami predlažu određene aktivnosti, žele se uključiti u organizaciju, imaju ideja, u svakom slučaju sretni su što zajedno sa svojom djecom mogu i sami doprinijeti širenju dobra. Postoji li pozitivna strana dobrote? Evo, potvrda da činjenje dobrote utječe na uspješnost mladih, odnosno kako i što se sve uči na bazi dobrote, vjeroučiteljice? Dobrota je osobina koja nas zaista uči biti čovjekom. Dakle, dobrota je onaj drugi dio, duhovna karakteristika svakog čovjeka koja nas priprema za zajedništvo sa drugim ljudima. Dakle, otvara nam srce za bližnje, potiče nas da primjećujemo različitosti među nama, da te različitosti
uočavamo kao mogućnost zajedništva, u nama samima stvara osjećaj zadovoljstva i sreće kada pomognemo nekome. Dakle, mislim da je to obostrano, obostrani dobitak i onoga kome se pomaže i onoga tko pomaže. Uh-huh. Što biste vi, evo, Mara i Franko poručili svojim vršnjacima kada razmišljamo, evo, o humanitarnim aktivnostima? Pa, ako možda nekoj djeci koja, našim vršnjacima, naravno, koja možda ne žele sudjelovati u tim akcijama, poručila bih da što ako uopće oni nisu probali, jer ako nisu probali, oni ne znaju kakav je to osjećaj. Možda u taj osjećaj u vama budi i ljubav, možda tugu i dobrotu prema bližnjemu. Nikad ne znaš hoće li taj osjećaj biti dobar ili loš, samo treba isprobati da bi znao. Uh-huh. Što bi ti rekao, Franko? Pa, najvjerojatnije ti ljudi koji zapravo iz bilo kakvog razloga ne žele pomoći, odnosno doprinijeti u humanitarnim akcijama, vjerojatno ti ljudi zapravo sve to shvaćaju, sve te stvari koje se zapravo skupljaju za humanitarne akcije shvaćaju potpuno zdravo za gotovo. Naprimjer, imati hranu, krov nad glavom i mjesto za spavanje ovih dana se shvaća pod normalno. Ali neki ljudi to nemaju. I zato mislim da je jako važno ono što je Mara rekla, čak i ako iz bilo kojeg razloga mislite da nije važno iz nekog razloga pomoći takvim ljudima, samo je važno probati i vidjet ćete kakav je to divan osjećaj kad se nekom pomogne. Evo, osim što su vaši učenici humanitarci, Mara je imala prilike sudjelovati i na školskom lidranu, pa evo, hoćeš li nam, Mara, podijeliti stihove koje si, evo, tada na školskom lidranu recitirala? Da, može, naravno. Grigor Vitez, pjesma za svu djecu svijeta. Ima jedna pjesma jednako lijepa na svim jezicima svijeta. Ona još nije napisana, ona još nije ispjevana, ali ona postoji. Ona se ne pjeva na jedan glas. Ona se ne pjeva u oktetu. Ona se ne pjeva u običnom zboru. To je pjesma za milijardski dječji zbor. Ima takva pjesma. Ona još nije sastavljena. Samo pojedine njene riječi ponavljaju djeca u igri i u srcu u svim zemljama svijeta. Te riječi treba sjediniti. Kao što se sjedinjuju ruke koje se prijateljski rukuju. Ritam te pjesme već postoji. On se može čuti kad od radosti udaraju dječja srca. Melodiju te pjesme znaju djeca svih boja. Od te melodije utišavaju se topovi. Od te melodije zastaje prst na orozu mitraljeza. Od te melodije otkazuju motori bombardera. Tu melodiju već pjevuše djeca. Iako još ne znaju njene riječi. Ali djeca će ih pronaći. Oni će ih svakako pronaći. I sastaviti pjesmu za svu djecu svijeta. Hvala ti lijepa, Mara. Evo, mi smo pri kraju emisije, pa ovo moje posljednje pitanje za vas danas je: kako ste gosti u emisiji Novi valovi dobrote, što je za vas dobrota, vjeroučiteljice? Dobrota je osobina koja oplemenjuje naše srce, koja čini svijet ljepšim, koja daje svakome od nas osjećaj sreće, zadovoljstva i ispunjenosti, da smo ljubljena Božja djeca i da tu Božju ljubav širimo oko sebe. Mara? Za mene je dobrota ljubiti drugoga, ljubiti Boga i vjerovati u njega. Franko? Dobrota je jedna divna osobina koju svaki čovjek ima, samo je možda treba otkriti ako je još nije. Ta osobina nema granica i dobar se može biti prema svakome i pomoći se može svakome. Naši su gosti bili vjeroučiteljica Vesna Palijan i učenici Mara Tir i Franko Makovičić iz osnovne škole Miroslava Krleže u Zagrebu. Ja vam od srca zahvaljujem na gostovanju u emisiji. Hvala na pozivu. Hvala vam. Završit ćemo današnju emisiju riječima iz psalma 90. Dobrota Jahve, Boga našeka, nek bude nad nama. Daj da nam uspije djelo naših ruku, djelo ruku naših nek uspije. Današnju emisiju Novi valovi dobrote za vas su ostvarili novinarka Vesna Bihar, glazbeni urednik Slavko Nedić, tonska i videoprodukcija Mihael Varenica. Ja sam Snježana Kirinić-Grubić, a do sljedećeg susreta mir vam i dobro. Novi valovi dobrote.
sve što činiš, čini s ljubavlju. Projekt je sufinancirala Europska unija iz Europskog socijalnog fonda.